Manifestacija Dani otvorenih vrata udruga koju organizira vladin ured za udruge godišnji je događaj kojim se u cijeloj zemlji informira javnost o radu udruga u lokalnoj i široj zajednici. Ove godine održani su od 24. do 26. svibnja, a u promociju svojih aktivnosti uključila se i karlovačka udruga Carpe Diem. Udruga Carpe Diem povodom Dana otvorenih vrata predstavila svoj rad kroz nekoliko aktivnosti. Prije podne su građani mogli vidjeti naš infobicikl koji se vozio po gradu, odnosno kojeg su naši djelatnici i volonteri vozili. Mogli su u stvari pronaći zanimljive naše brošurice, informativne letke itd. I općenito informirati se ne samo o našem radu, nego i o radu drugih udruga u našem gradu. Popodnevni program započeli smo sa radionicom društvenom poduzetništvu. Nakon toga slijedi hangaonica, to je naš redovni program, u stvari druženje uz društvene igre. U sklopu Dana otvorenih vrata u udruzi su pripremili i projekciju filma Hvala na kiši. I s time u stvari započinjemo novu sezonu Kinedoka. Znači, mi smo partner udruzi Restart iz Zagreba koja je dio projekta Kinedok. Znači, to su dokumentarci, amaterski dokumentarci koji u stvari prikazuju neke određene aktualne teme u Europi. Ali u stvari cilj s tim projektom je da se film makne iz kinodvorana i da se prikazuje, znači, na nekim drugim mjestima. Još uvijek su otvorene prijave za radionicu konverzacijskog engleskog jezika koju organizira ova udruga. Uskoro će zainteresirani moći sudjelovati i na radionici audio inženjeringa te u dramskoj družini koja kreće s radom. Znači, pozivamo svi zainteresirani koji imaju nekakav afinitet prema dramskoj izričaju. Ta dramska družina će se, znači neće imati neki redovni termin, nego će se dogovarati i u stvari cilje da na kraju, nakon nekog određenog vremena, slože neku dramsku igru ili igrokaz. Udruga Carpe Diem sada ima 22 lokalna volontera i 3 volontera koji su stigli preko Erasmus Plus programa i na Europskoj su volonterskoj službi u Hrvatskoj.